smo što ima novoga u Zagrebu. Sad ćemo vas povesti malo na more. Idemo do Splita. Ivana nas tamo očekuje. U Splitu sunce. Dobro jutro, Ivana. Dobro jutro i vama, dobro jutro poštovani gledatelji. Protekli vikend na području Dalmacije, ako izuzmemo subotnje nevreme, prošao je bez većih problema. Posljedice nevremena, evo vidite i iza mene, ovo je tek jedna od grana koja je srušila se na ceste, no u ovom trenutku, koliko vidim, evo i gospodin iz komunalnih službi upravo su krenuli na teren, tako da vjerujemo da će grad negdje do 10-11 sati biti čist. Gospodine, hoće li grad biti čisto 10-11 sati? Treba bi gotovo. Krenit ćete pilat, rješavati, je li tako? Je. Dobro, je. Evo samo da mi završimo javljanje pa vi krenite s poslom. Može? Hvala vam lijepa. Hvala vam. Dakle, protekli vikend, rekli smo, protekao je mirno, možemo kazati više onako u sportskom duhu. Splitski Marijan okupirali su triatlonci, održano je 16. po redu Marijanski džir, međunarodno otvoreno prvenstvo u olimpijskom triatlonu. Bilo je vrlo zanimljivo, okupilo se 160 sudionika iz zemlje, ali iz susjednih zemalja. Ništa manje zanimljivo nije bilo ni na Hvaru, a održan je 4. hvarski polumaraton. Šareno društvo rekreativaca, ali i ozbiljnih sportaša okupilo se iz cijelog svijeta. Savladali su dionicu dugu 27 km između Starog grada i Hvara. A lijepo i zanimljivo bilo je i u Brnazima pokraj Sinja. Otrčana je 59. mala alka, dječja Vučkovića alka, u spomen na Vučkovića pretke koji su se borili protiv turskih osvajača. Ovogodišnji slavodobitnik je mali Vučković, zvani Kako. I za kraj, evo jedna čestitka našoj kolegici novinarki iz HINA-e, Žani Jurić, koja je jučer predstavila svoju knjigu Dijagnoza optimist, koju je pisala tijekom liječenja karcinoma dojke. Kao što sam naslov kaže, ova knjiga pisana je na vrlo optimističan način sa određenim šaljivim detaljima na što sve nailazi pacijenti kada se liječe od ove opasne bolesti. Eto, toliko za ovo prvo javljanje. Mi ćemo se sada maknuti da gospodin može početi raditi svoj posao, a mi se jasno vidimo nešto kasnije. Pozdrav Ivana, sad će krenuti akcija. Viš kako je dobar čovjek. Svi čekaju u HRT-u da završe javljanje, da ne bi ometali nove informacije iz gradova u Lijepoj našoj. Nakon što je bilo teško u Splitu ovoga vikenda zbog nevremena, na svu sreću gradske službe odrađuju to kako spada. Viš ti kako je naš gospodin. Ja moraju sve raščistiti, baš je bilo ružno, nevrijeme. Uvijek sam se pitao kako se zovu ljudi koji ti pomognu prenijeti stvari s mjesta A do mjesta B. Nosači? Pa ne znam, mislim da ima još neki naziv. Ne, Ivana Šilović je jedna od njih. To je posebna članica udruženja prevoznika. Pozdrav. Vozačica kareta. Dobro jutro još jednom. Dakle, mi smo ovdje na jednom od glavnih punktova, gradskih punktova, gdje se zapravo prestaje, dakle, počinje zapravo pješačka zona i tu nastupaju ovi naši kareti, odnosno dostavna vozila. A zašto smo tu? Zato što već ovi ljudi koji rade, dakle, koji imaju ova dostavna vozila, imaju od prošlog tjedna problema sa gradskim vlastima. Naime, kako bi se uopće bila kakva, dakle, za trgovine, restorane, roba dostavila u centar grada, i to se radi uz pomoć ovih malih karetića i funkcioniralo je do sada dobro. Od prošlog tjedna ovi ljudi su zaradili neke kazne, zbog čega i zašto, reći će nam gospodin Plenković. Dobro jutro. Dobro jutro. Što je bilo? Bilo je to da smo dobivali kazne zato što smo odjedanput postali nelegalni, to jest neregistrirani. Kao neregistrirana vozila dobijali smo kazne zato što nismo registrirani. Iako se ova vozila 35 godina ne mogu registrirati. Uopće nisu podložna registraciji. Dakle, grad traži od vas da vi ova vozila registrirate. Tehnički pregled kaže da je to nemoguće. Da. Što sad? Pregovarate s gradom? Pregovaramo s gradom. Ja mislim da će sad situacija sad danas već i riješiti to i odlučili nam da dozvole, što prije nikad nismo ni imali, nisu tili davati. Sad ćemo vjerojatno dobiti dozvole. Sad će sve biti u redu, nadam se.
Tako da vas više i ne mogu više kažnjavati, tako da budemo... Zapravo, prošli tjedan ste bili jako iznenađeni, to su kazne bile skoro 2500 kuna, samo jedan dan došlo i kazalo ne može više. Da, da, ne može više i onda ništa, dva dana nismo radili i jedan put je centar stao sa dostavama i niko nije mogao ni dostaviti. I sad su odlučili napokon nas legalizirati, kako bi se reklo, iako 35 godina bilo ovako kako je bilo. I po svemu sudeći radi, plaćali ste i sve doprinose, da, da, i poreze, ili tako? Da, da, sve smo plaćali, ali na kraju opet smo nelegalni. Tako da se nadam se, to se ćemo danas riješiti. Čudo, jel? Da, da. Dobro, nadamo se da će se to riješiti, jer zapravo su u pitanju i radna mjesta. Da, da. Ha, stotine radnih mjesta ovisi na neki način od ostalo. Kako ste funkcionirali ovaj prošli tjedan? Na ruke ste nosili? Nije, nego dva dana nismo uopće radili. Radili? Nismo uopće radili, nismo mogli raditi, tako da smo dva dana prestali i tu je bila do blokade. Zato su uvidjeli da je to problem, da se opet ne može bez nas. Odlično. Da. Dobro, nadamo se da ćete raditi, da će se problem, rekli ste, danas bi se trebao riješiti, jel? Je, riješit će. Tako su obećali sve da će biti sve dogovoreno. Odlično, neka vam, neka tako i bude. Hvala vam lijepa, evo nastavite vi sa svojim poslom i ovo će se registrirati ili neće, što sam rekla? A nije, nego će nam davati dozvole posebno za ulaz u grad. Iako ste 30 godina radili, nevjerojatna priča. Hvala vam puno, evo nastavite. Hvala vam. Bog, doviđenja. Eto, čuli ste sve, dakle, 30 godina su vrijedno radili, nije bilo nikakvih problema. Onda su im rekli da su ilegalni, pa su sad opet legalni. Evo, vidjet ćemo što će sastanak danas donijeti. U svakom slučaju, ovi ljudi moraju raditi kako bi uopće opskrba u centar grada išla. Eto, čuli smo toliko za danas i vidimo se jasno sutra. Hvala Ivana, molim te, samo ono ponovi kako lijeva ruka mota, desna dodaje, gas i košnica su dole, to trebaš koordinirati, nije to za svakoga. E, Frano, da ti se provozat karetićem, a? Ajde, za me, molim te, evo, meni za ljuba, provozaj se ti, meni će evo, biti dobro. Evo jedan žir za kolegu Franu, neću ja. Neće. Evo, viš kako čovjek to lagano. Malo ovo ruka, pa ova prva, da, druga, prva, druga, nije, treća, nije. Dole. Vidi, evo. Ma daj, zašto ja ne mogu to probati? Evo, ovdje čovjek i Sunčane su tu. Na sve su mislili.